Put oslobođenja. Put povjerenja. Najave brzog rješavanja graničnog spora između Bosne i Hercegovine i Srbije definitivno su pale u vodu. Tokom trilateralnog sastanka u Mostaru, član predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović rekao je da se to ne može očekivati u izbornoj godini. Međutim, nije samo problem to, već činjenica da Srbija uporno minimizira problem, trudeći se da u spornom dijelu oko hidrocentrala na Drini nastavi jednostrano crpiti prirodne resurse koji pripadaju i našoj zemlji. Slično i sa Hrvatskom, zbog čega je prema tvrdnjama mnogih stručnjaka Bosna i Hercegovina već izgubila nekoliko milijardi eura. Bivši direktor hidroelektrana na Drini, Emir Avdić, jedan je od onih koji tvrde da je BiH oštećena nekoliko milijardi eura u raspodjeli hidroenergetskih potencijala sa susjedima. Kaže, preko 40 godina Srbija jednostrano prisvaja svu električnu energiju iz hidroelektrana Zvornik i Bajina Bašta, a Hrvatska našoj zemlji ne daje ono što bi joj trebalo pripasti od električne energije proizvedene iz Buškog jezera, koje je u cijelosti na teritoriji BiH. Zato istupe predsjednika susjednih država oko definisanja razgraničenja smatra neiskrenim. Ako kaže neko da je garant vašeg suvereniteta, ovdje se potvrđuje da su garanti nesuvereniteta onaj Bosni i Hercegovini. Upravo je on, kako tvrdi, sa grupom stručnjaka savjetovao člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakira Izetbegovića i predsjedavajućeg vijeća ministara Denisa Zvizdića da olako ne prihvataju prijedloge iz Srbije o utvrđivanju granice. Kaže, sve još definisano međunarodnim sporazumom iz 1804. godine, koji jasno kaže da granica ide sredinom rijeke. Postoji preko 1500 međunarodnih ugovora koji tretiraju ovu oblast i nema ni jednog neriješenog slučaja. Ima tvrdnji da smo te centrale radili zajedno, Srbija tvrdi da to nije tačno, da je onaj isključivo investitor bila. To su sve stvari koje ne presjecaju predsjednici. Republika Srbija vršila i eksproprijaciju zemljišta sa druge strane reke Drine. Mi smo ulagali u to, ni jedan papir za uzvrat nismo dobili. Papira ima, a bit će ih još, kako kažu stručnjaci. Ali problem je što se osim na političkoj ravni, po spornim pitanjima godinama ništa operativno ne radi. Srbiji odgovara status quo jer joj omogućava da i dalje samostalno koristi hidropotencijal. U prilog tome i podatak da Državna komisija za pitanje granica BiH nije dobila nikakav konkretan prijedlog iz susjedne države, dok je njen predsjednik javno zagovarao korekciju granice u dijelu hidroelektrana i to pismeno predložio predsjedništvu BiH. To je bio slučaj ranije. Naš stari prijedlog je bio da se izvrši devijacija granice ili drugačija demarkacija. Nećete vjerovati, na strašno velikom prostoru, a to je 14 i 37 hektara. Struka kaže da to nije samo komadić zemlje kako se pokušava predstaviti. Nekad je 3% veće od 30%, nekad je to veće i od 50%. Neopravdanim Bičakčić smatra i pozivanje na ulaganje, jer međunarodni propisi kažu da se na rijekama struja dijeli nakon što se vrati investicija. U međuvremenu je proteklo toliko vremena da su se objekti višestruko isplatili. Dajte nam da imamo pravo službenosti, dakle takvo ustanovljeno na 99 godina, to je vaša teritorija, da imamo pravo prolaza, da imamo pravo korišćenja. Struka upozorava, nije ovo isključivo političko pitanje. Od Srbije očekuju da aktivira operativna tijela kako bi se pregovori vodili na osnovu činjenica koje ukazuju na veliki dug prema BiH. Niko nema pravo da abolira u ovom slučaju bilo koga i da oprosti taj novac. Pritisak je trenutno na bošnjačkim liderima jer ne postoji interes kod drugih naroda, odnosno drugih zastupnika, da se takve stvari rješavaju. Preostaje arbitraža koja je danas govorena između Srbije i Hrvatske i ja mislim da Bosna i Hercegovina ne bježi ni od toga. Dogovora nema, jer nakon utvrđivanja granice morali bi se definisati novi odnosi za korištenje prirodnih potencijala. Slično je i sa Republikom Hrvatskom, sa kojom je ugovor o granici potpisan sa predsjednikom Tuđmanom, u kojeg se i danas kunu mnogi unutar Hrvatske, ali evo ni to što je on potpisao ne žele ispoštovati u odnosu na državu Bosnu i Hercegovinu. Problem je što i unutrašnje nejedinstvo u BiH ide na ruku susjedima, baš kao i odugovlačenje razgraničenja pod uslovom da ne bude isključivo na štetu BiH. TV1, vaša i najbolja televizija. Pretplatite se na naš YouTube kanal. Budite na vrijeme i profesionalno informisani.